Ususret izborima za Europski parlament svoj su plan i program počeli predstavljati brojni kandidati, a jedan od njih je i Đuro Lubura sa liste Partnerstvo Hrvatskog političkog centra, kojeg čine Hrvatska socijalno-liberalna stranka, Nacionalni forum, Primorsko-goranski savez i Lista za Rijeku. Član predsjedništva Nacionalnog foruma i kandidat za Europski parlament Đuro Lubura predstavio je svoje ideje i prijedloge oko rješavanja važnih pitanja za kvalitetniji život građana. Teme o kojima se odlučuje u Europskoj uniji su upravo one kojima se ja bavim cijeli život. To su telekomunikacije, prava potrošača i ljudska prava, odnosno zaštita privatnosti. No da bi se svi planovi mogli ostvariti, potrebno je biti politički aktivan. Sve to je bez politike puno teže. Sve pametne stvari koje sam napravio sam i do sad u suradnji s politikom. Jer vi ne možete promijeniti zakon o zaštiti potrošača ili zakon o telekomunikacijama ako vam politika ne da podršku. I nažalost jako je malo ljudi u hrvatskoj politici koji su spremni prihvatiti savjet koji je dobar za ljude ako ne pripadate njihovoj političkoj opciji. To je ono što Nacionalni forum želi promijeniti. Fokus je na egzistencijalnim problemima. Dakle, govoreći o gospodarstvu, nama je potrebno da osmislimo dobre planove i program i to kroz naš program se i vidi. Dakle, gospodarstvo nam je na prvom mjestu, investicije i reforme potrebne, ustroj naše države u tom kontekstu. Nama je bitno da napravimo funkcionalni i učinkovite sustave, što državne i što naravno prema mikropoduzetnicima, prema gospodarstvu. U tom kontekstu da baziramo na napredak. Uz nositelja liste, ujedno i predsjednika Nacionalnog foruma Nikice Gabrića, svoje mjesto dobila je i bivša premijerka Jadranka Kosor, što su mnogi, istaknuo je Lubura, smatrali lošim potezom. Međutim, činjenica da Jadranka Kosor, ona koja je uvela Hrvatsku u Europsku uniju, koja je odblokirala poglavlja, a ako ćemo o ekonomiji, jedino kad je Hrvatska u zadnjih 7 godina imala rast gospodarstva je bilo za vrijeme Jadranke Kosor. Mi se s Jadrankom ne slažemo oko puno stvari, ali smo našli dijalog oko onih stvari koje smatramo ključnima za Hrvatsku. Građani će na druge izbore za Europski parlament izaći 25. svibnja kada će birati 11 od ukupno 275 prijavljenih kandidata koji će idućih 5 godina zastupati interese čitave zemlje u Briselu.